Ja sam Ljiljana Mila, po zanimanju sam medičar i svjećar, to jest licitar. Ja sam rođena u obitelji licitara, obrt je počeo sa radom 65. godine, to je započeo moj pokojni djed Filip. Učio je zanat kod nekad poznati zagrebačkog licitara Novaka u Maksimirskoj. S vremenom je počeo sam svoj majstor biti, počeo raditi. I eto tako nekako igrom slučajeva mama je s njim živjela, naslijedila je, radila s dedom, hodali su po proštenjima, sami proizvodili. Ja sam u biti naslijedila taj obrt i tako sam ga zavoljela. Kod dijete sam uvijek voljela s mamom biti u radioni, igrati se s tim bojama, s tijestom. I tako sam krenula, mama je otišla u mirovinu, tako da sam ja treće koljeno koje je u biti nasljedno je to je u obitelji nama nasljedni zanat. Proizvode licitarske osnovne nudimo medenjaci i gvirc. Malo smo promijenili, nismo promijenili recepturu, nego smo nešto nadodali okusima. Znači imamo 6 vrsti okusa medenjaka. Naranđa, cimet, limun, marelica, džumbir. Uz to i klasični medenjaci. A nešto isto još novo, to nije aroma, to je medenjak močen u tamnu čokoladu. Znači ima čokoladnu glazuru što je jako traženo i dobro prihvaćeno na tržištu. Uz medenjake i gvirc osnovno što imamo su srca. Licitarska srca koje se darivaju za poklone. To više može se naravno jesti. Uvijek ljudi pitaju da li se može licitarsko srce, konjić, bebica, da li se može jesti. Može. To je sve jestivo, ali je problem, to je suho tijesto i tvrda želatina crvena koja ga drži njegov oblik, pa je to malo tvrdo za zube, znači možete pojesti si na vlastitu odgovornost. Planovi su mi usavršiti možda, uvijek vi možete napredovati u svom poslu, nije to samo jedan standard, uvijek se može dalje. Ali nažalost za sad laganim korakom, ali planovi su nam veliki. Naravno, htjeli bi što duže opstati.